Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. U savremenom crnogorskom jeziku glasovni skup rje, kada se nalazi iza suglasnika, upotrebljava se različito kao rje ili kao re. Ako je grupa glasova rje nastala kraćenjem od rije, pri čemu i rje i suglasnik ispred njega pripadaju istom morfemu, kao na primjer u riječima brijeg, bregovi, drijen, drenovi ili na primjer u slučajevima tipa vrijeme, vremena, suglasnička grupa rje izgovara se i piše uprošćeno kao re. Imenica ogrijev upotrebljava se samo u tom obliku i jedino je tako pravilno upotrebljavati. Dakle, nije ispravno govoriti ogrijev, niti ogrev. Ako se grupa glasova rje nađe iza suglasnika, a ne čini sa njim isti morfem, u tom slučaju se ne krati, već se upotrebljava samo kao rje. Tako je, na primjer, u riječima protivriječiti, razrješavati i slično. U crnogorskom jeziku nijesu pravopisno dozvoljeni ekavizmi tipa upotrebiti, unaprediti i slično. Takvi oblici spadaju u lokalizme, a ispravni su jedino i ekavski oblici tih riječi upotrijebiti, unaprijediti i tako dalje. Crnogorski bez predrasuda. Glasovna grupa RJE izgovara se i piše uprošćeno kao RE u sljedećim slučajevima. Brijeg, bregovi, drijen, drenovi, trijem, tremovi, brijest, brestovi, vrijeme, vremena, strijela, strelica, ždrijebe, ždrebica i tako dalje. Pogrešno je reći ogrev kao i ogrijev. Jedino pravopisno ispravan oblik te imenice je ogrijev. Glasovna grupa RJE izgovara se upravo tako, odnosno ne krati se u sljedećim slučajevima. Protivriječiti, razrjeđivati, razrješavati, protivriječan, odriješit, razriješiv, protivriječnost i slično. Ekavizmi spadaju u lokalizme, pa je potpuno nepravilno govoriti upotrebiti, preduprediti, razrediti, unaprediti, upotrebljen, unapređen i slično. Ispravne su jedino i ekavske riječi upotrijebiti, preduprijediti, razrijediti, unaprijediti, upotrijebljen, unaprijeđen, razrijeđen i slično. Crnogorski bez predrasuda. A da zborit ćemo crnogorski, no što ćemo? Svaki narod ima pravo da nazove jezik imenom države u kojoj živi, smatra reditelj Branko Baletić. Baletić govori ekavski i upravo u mogućnosti da to čini vidi veliku prednost Crne Gore. Za mene je naravno važno što se naš jezik zove našim imenom, ali ne bi tome pridao. Čini mi se da je to toliko logično, ja sam bliži tome da se smire strasti i da tu stvar završimo na način koji je primeren civilizacijskim sredinama. Kao što čujete, ja govorim ekavicu, jer rođen sam u Beogradu, tamo sam završio sve škole. Ja bih, razumio se, mogu uz neki manji napor da govorim onako kako se ovde govori, ali meni se čini da je to zapravo velika prednost Crne Gore, što je moguće govoriti i ovako, na tome treba insistirati. Vreme sve to na neki način sredi, verovatno će naša deca govoriti onako kako treba. A što se tiče novih slova, odnosno slova koja su sada uvedena, ja također mislim da će vreme to ili potvrditi ili odbaciti, nisam siguran. Ali sam sasvim siguran u ovo da smo jezik morali nazvati svojim imenom, jer se bojim da smo ga ostavili da se recimo zove srpski, da bi se uskoro neko pojavi sa zahtevom da platimo zato što govorimo srpskim jezikom. Crnogorski bez predrasuda. Pa ja mislim da je potpuno normalno da se, da kažem, legalizuje konačno taj crnogorski jezik, jer ja mislim da nijednom u životu nisam rekao djevojke nego djevojka, znači treba nam se omogućiti da koristimo slova i sve ostalo kako smo uvijek koristili. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.